Poštovani gledatelji, dobro nam došli u ramazanski program Hajt televizije u stil života u islamu. Ramazan je mjesec u kojem je puno lakše osjetiti saosjećanje za ono koji nema. Mjesec u kojem je stoga lakše podijeliti ono što mi imamo. Dobročinitelj se posebno u ovom mjesecu nadaju i raduju svojim mnogostrukim nagradama za onoga ko udjeljuje. One su u našim mjerilima potpuno nemjerljive. Dati od imetka, od svog zalogaja, od svog blagostanja ne usrećuje samo ono koji dobija, naprotiv. Upotpunjuje, obogačuje dušu i daje smisao i onome koji daje. Ima jedno bogatstvo koje nam pripada i kada je najveća kriza. Bogatstvo koje se davanjem nipošto ne smanjuje. To je ta vrijednost. Naprotiv, ono se širi, razgranjuje, jača, davanjem dobija i snagu, ali i svrhu. Dijeliti znanjem, to nam je kao odabranoj vrsti dato u emanet. A emanece, tako smo učili u svojoj tradiciji od svojih majki, nana, deda, nikada i nipošto ne smije iznevjeriti. Mnogo je u islamskoj historiji toga što govori o časnom mjestu koje još na ovom svijetu pripada onima koji podučavaju onome što znaju. Načina za to je istina mnogo. Moji večerašnji gosti nisu samo profesori. Oni su ljudi koji se čvrsto drže obaveze da ispune emanet. Koji, evo, na tom putu istrajavaju i ono što je najvažnije, tu uspijevaju. Večeras moj prvi gost u stilu života u islamu je profesor doktor Senad Čeman. Dobro mi došli, profesore. Drago mi je da vas vidim. Aleikum selam, profesore. Dobro mi došli. Evo možete ovdje pored mene. Hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste se odazvali. To ću kasnije samo posebno iskomunicirati. Samo izvolite. Samo izvolite. Naredna gošća je profesorica doktorica Dina Sijam Hođić. Profesorice, dobro mi došli. Selam aleikum, profesorice. Kako ste? Dobro mi došli. Bujrum, drago mi da vas vidim. Hvala vam lijepo za poziv. Da vam kažem, naša vrata studijskog prostora su uvijek otvorena. Znate gdje se nalazimo? Drago mi je da ste se odazvali. Hvala lijepo. Sa nama, cijenjeni gledatelji i večeras, hvala vam, profesore, što smo uspjeli organizovati ovaj susret. Baš sa narednim gostom kojeg evo već godinama pokušavamo dobiti, uči u skladu sa njegovim obavezama u taj protokolarni dio, sa nama profesor doktor Hafiz Abdulaziz Drkić. Hafize, dobro mi došli. Selam, aleikum. Aleikum, selam. Hvala, poziv. Bujrum, hvala vama što ste se odazvali i neka ste došli da vas malo podsjetimo kako je lijepo kad ovim ramazanskim danima vrijeme provedemo zajedno. Hvala vam. Hvala vam na pozivu. Sa nama i naša prijateljica i draga gošća, neko kog me istinski vjerujemo na koga se oslanjamo, profesorica doktorica Zehra Ali Spahić. Profesorice, dobro nam došli. Profesorice, drago mi je da vas vidim. Selam, izvolite. Selam. Dragi moji gosti, hvala vam za izdvojeno vrijeme, za povjerenje i priliku da svoja znanja, sve ono što vi činite i radite, podijelite večera sa gledateljima Hajt televizije. Profesore, znanje je zaista jedan neiscrpan prostor u kojem se svaki dan možemo obraditi, možemo učiti, stjecati neka nova saznanja, odnosno tražiti možda i dobrobit za sebe u tom polju koje je bezgranično. Zapravo, to su sve one vrijednosti koje mi nazivamo islamskim vrijednostima. Tako je. Znanje je na samom vrhu ljestvice islamskih vrijednosti. Ovo je prilika u Ramazanu, se sjećamo i početka objave Kur'ana kao Božijeg znanja koje je dato ljudima. Prve riječi su bile ikre, dakle, riječi koje pozivaju na čitanje, na učenje, na znanje. Znanje je nešto što se dijeli, ono se uvećava dijeljenjem i ovo može da bude i jedna naša vrsta zekijata na znanje, odnosno naše obaveze da ne skrivamo svoje znanje, nego da znanje prenosimo drugim ljudima, promoviramo ono što je
opće dobro, jer islam zagovara opće dobro, vjerujući da ćemo, ako budemo znaniji, ako budemo učeniji, ako budemo učili ono što je korisno i živjeli po onome što smo naučili, biti bolji ljudi. Kako kažu, sačuvaj me Bože znanja koje mi ne koristi, a povećaj mi ono znanje koje mi može koristiti. Međutim, sva ta neka spoznaja o spoljnjem svijetu, o ljudima, društvenim pojavama, bilo čemu, profesorce Dino, nekako najprije polazi od kuće. I ta odgojna metoda je posebno važna, možda o njoj i treba govoriti po najviše ovom mjesecu Ramazanu, iako bi trebala biti sastavni dio naše svakodnevnice, jel? Tako je, upravo tako. Evo, nadovezujući se na pitanje koje ste postavili kolegi profesoru Senadu Čemanu, željela bih kazati, a i vi ste dodali, da znanja mogu biti i korisna, ali beskorisna i, što je najteže, štetna znanja. Dakle, taj odgoj intelektualnog područja je jako važan i Kur'an na više od 500 mjesta urgira, traži od nas da stičemo korisna znanja. Mi znamo da, nažalost, i povijest svjedoči kako su neki intelektualci briljantnog uma počinili teška djela. Oni su kreirali ekološke katastrofe, genocide, etnička čišćenja. A Dželaludin Rumi kaže za takve: obrazovanom, a neodgojenom čovjeku njegov um služi baš kao što lopovu služi svijeća u vrijeme dok krade. Dakle, intelektualni odgoj je jako važno područje. Postoji jedna zanimljiva hikaja, ako mogu ispričati na početku. Naravno, samo izvolite. Vrlo je zanimljiva i simbolična, ali govori nam mnogo. Kaže se da su se raspravljali filozofi i teolozi, najprije halifa postavio pitanje je li dovoljno čovjeku da bude obrazovan. Dakle, da ima tu količinu informacija i da ga te informacije i to obrazovanje čuva od strasti, od tih nekih nagona negativnih koji se javljaju kod čovjeka. Je li to dovoljno? Pa su filozofi rekli u toj raspravi, jeste, to je čovjeku dovoljno, sasvim dovoljno. A teolozi su rekli, to nije dovoljno. Čovjeku je potreban odgoj. A onda je halifa tražio dokaze. Molim vas, izađite s dokazima. I tako su naredno veče filozofi i teolozi došli na sjelo ponovo. Filozofi su donijeli, oni su rekli, dovoljno je to, i tako su tri večeri išli s tim argumentima. Međutim, izgledalo je da će biti poraženi u argumentaciji. Na kraju, četvrto večer, teolozi su došli i donijeli u džepu miša, kojeg, kad su pustili, mačka je pobjegla za mišem. Dakle, tri večeri su mačke dijelile svojim šapicama čaj ili neko ugodno piće, slasno piće tom društvu. Izgledalo je da ta dresirana mačka, najizgled dresirana mačka, može stišati one navale prirode, nagone, instinkte. Međutim, kad su teolozi donijeli miša i pustili, to je bio dokaz da ipak čovjeku nije dovoljna ta, da kažemo, dresura, odnosno intelektualni, samo intelektualni odgoj, da bi njegova duša smirena bila, da bi njegovo srce bilo odgojeno. Tako da mi govorimo o različitim dimenzijama odgoja, i onom intelektualnom, odgoju srca, odgoju duše i od brojnim drugim područjima odgoja u kojima čovjeka možemo i trebamo odgajati. Zapravo, cjeloviti koncept života i življenja jeste časna knjiga Kur'an. I ona zapravo odgaja čovjeka, odgaja pojedinca i čini ga korisnim članom društvene zajednice. Ja bih rekla da možda ona riječ spona, s obzirom da imamo profesore sa fakulteta islamskih nauka u Sarajevu, ovdje su profesore Čeman zastupljene nekako 4 oblasti. Vi se bavite i propisima, šerijatskim pravom, profesorca Dina Sijamhođića odgojem, Sijem Hođića odgojem, Hafiz također Kur'anom, jeli, profesorca Zehra Alispahić ovom javnom izgovorenom riječu, i o tome bismo sigurno večeras trebali govoriti u ovom kontekstu, jer reklo bi se da upravo ova riječ komunikacija, komunikacija u islamskim vrijednostima, komunikacija u odgoju, u Kur'anu, pa i u javnom prostoru je zaista nešto na što bismo u ovom vremenu danas, po najvišem mjesecu Ramazana, Hafize, trebali obratiti pažnju. Kakva je naša komunikacija sa časnom knjigom? Naravno, mjesec Ramazan je mjesec Kur'ana. Možemo govoriti da je Kur'an možda put kojim mi uspostavljamo komunikaciju sa Allahom uzvišenim. Svakako je tako. Ali ne trebamo zaboraviti da je ta komunikacija dvosmjerna. Zapravo da se Allah uzvišeni prvo obraća nama, obraća se čovjeku, jel?
I ne obraća mu se samo kroz Kur'an, nego mu se obraća, u tefsirskim dijelima se često govori o tome, na dva glavna načina. Obraća mu se prije svega kroz stvaranje. Sve što je Allah stvorio, kosmos koji nas okružuje, je zapravo jedna otvorena knjiga koju mi ljudi treba da čitamo, a koja nas zapravo podsjeća na našeg stvoritelja, upućuje nas na njegovo dobročinstvo, na njegovu samilost, na njegovu plemenitost, prije svega prema nama ljudima. Jel? S druge strane, Allah uzvišeni obraća se ljudima i preko objava koje je slao svim generacijama ljudi preko svojih poslanika, a posljednja od tih objava koja je, možemo kazati, sukus svih tih objava je Kur'an časni. Kur'an časni za koju sigurno nećemo pogriješiti, dakle knjiga za koju nećemo pogriješiti, ako kažemo da je to možda najveća vrijednost koju vjernik musliman treba da čuva u svom životu. Jer je Kur'an časni izvor naše vjere. Čak i sunnet koji je sekundarni ili drugi izvor naše vjere je tumačenje Kur'ana. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ne trebamo zaboraviti, je bio Kur'an koji hoda. I na taj jedan najljepši način pokazao kolika je zaista vrijednost Kur'ana ako je uspijemo pretočiti u korito našeg života. Jel? Mjesec Ramazan je svakako prilika da, družeći se s Kur'anom, jačajući tu vezu, jačamo tu ključnu vezu u našem životu sa našim stvoriteljem, a od intenziteta i kvaliteta te veze zaista zavise sve druge naše veze i relacije u životu. Jel? Svakako da je prilika da o tome malo ozbiljnije razmislimo u mjesecu Ramazanu. I ja bih zamolio naše gledatelje, mi imamo evo priliku da slušamo mukabele, da učimo po nekoliko stranica Kur'ana, džuz 2, 3 i obično nekako sebi postavimo za cilj količinski da to bude džuz 2, 3 ili manje ili više. Ja bih zamolio da pokušamo u ovom mjesecu Ramazanu da razmislimo o tome da je Kur'an prvenstveno uputa. Jeli, i da pokušamo kvalitativno da popravimo svoj odnos prema Kur'anu u smislu da zastanemo na jednom kur'anskom ajetu ili na jednoj stranici Kur'ana, da se ozbiljnije pozabavimo njome i da je pokušamo razumjeti i primijeniti u našem životu. Jeli, tek tada ćemo osjetiti plodove druženja s Kur'anom časno. Amin. Ako Bog da i da nas to učini boljim, da nas odgoji, da to primijete i ljudi u našem okruženju i da plijenimo, da reflektujemo zapravo sve ove propise i upute iz časne knjige, kako ste vi to rekli. Profesorica Alspahić, upravo i ovaj javni prostor kojim smo mi večeras jeli, nosi odgovornosti. Jer izgovaramo riječi koje u ovom trenutku putuju negdje daleko do okeana, do domova naših gledatelja u kojim rastu neke nove generacije koje ujedno i mi odgajamo na ovaj način. Pa upravo tako, evo i ovi vaši napori tokom mjeseca Ramazana koje radite na promociji lijepe riječi, na promociji istine su sigurno na tom fonu i veoma je važno kako ćemo govoriti, kako ćemo interpretirati veoma važne stvari, velike istine u ovom mjesecu. Jer riječi su te koje ostaju na srcu, one mijenjaju ljudsku sudbinu, one su tragovi koji mogu biti pozitivni, a mogu biti i negativni. Sam Kur'an i Kerim na poseban način govori o lijepoj riječi, upoređujući je sa lijepim drvetom koje ima razgranato stablo i nasuprot tome, onaj loš govor, loše riječi su u stvari poput uvehlog drveta koje je iščupano iz zemlje i od kojeg više nema nikakve koristi. Taj komunikativni aspekt u islamu je izuzetno bitan. Uzvišeni stvoritelj, evo kako kaže naš uvaženi Hafiz, svojom objavom se obznanjuje ljudima i donosi velike istine. Prva riječ objave je ikra, uči. Sam kuranski tekst u sebi objedinjuje oko 200 različitih trilitera glagolskih koje na različite načine upućuju na govor, na različite aspekte govora, na tragove koje govor ostavlja na ljudskom srcu i obrnuto. Glagoli govorenja, glagoli komuniciranja u arapskom jeziku i u kuranskom kontekstu su uz glagole kretanja najfrekventniji glagoli. Šta nam to govori? To nam govori da su aktivnost, da je kretanje, da je govor, da je lijepa riječ u stvari put do istine. To je istinski put kojim trebamo koračati da bi dragog Boga spoznali. I sve ono što se objavljuje na samom početku jeste na putu spoznaje.
To je ta komunikacija. Bez komunikacije, bez prenošenja iskustava, mi ne bi bili ono što danas jesmo. Naši preci su na ovim prostorima jako puno radili i ulagali da bi mi bili ovaj njihov današnji proizvod, sjedili večeras ovdje i razgovarali. Vrlo je bitno kako se prezentiramo u javnosti, vrlo je bitno kakvim jezikom govorimo, vrlo je bitna ta verbalna, ali i neverbalna komunikacija. Mnoge stvari budu i prođu na ovome svijetu, ali ostaju riječi koje su se izgovorile, koje je neko zapamtio ili riječi koje je neko zapisao na stranicama knjiga, pa se citiraju do današnjih dana. O riječi se mora razmišljati, o riječi moramo imati posebnu odgovornost. To se naravno odnosi na sve sfere našeg društva. Svi moramo voditi računa o tome kako govorimo. Bilo da smo naučnici, nastavnici, profesori, političari, privrednici, umjetnici itd. To je ono što nas istinski predstavlja u javnom prostoru, ali na poseban način utiče i na ljude koji nas prate, mijenja njihove sudbine i utiče na kvalitet življenja pojedinca, ali svakog kolektiviteta. Riječi postaju oličenje naših ličnosti, naših karaktera, pa baš možda iz tog razloga trebamo i voditi računa što pričamo. I ne smijemo možda, profesore, će vam dozvoliti da naše riječi prate naše raspoloženje, jer nekada znamo biti neraspoloženi, pa možda izgovoriti nešto što nekoga može povrijediti i ostaviti duboki trag. Između ostalog, nije li to još jedna od vrijednosti? Svakako da jeste ovo što profesorica ukazuje na značaj i važnost riječi koje se izgovori, način na koji se ta riječ izgovori, raspoloženja koje takav pristup kreira među ljudima je jako važno i zato imamo ljude sa kojima se rado družimo i poslije čijeg druženja osjećamo se bogatiji, koji nas jednostavno inspirišu svojom duhovnošću, svojom dobrotom. Ljudi to jednostavno prepoznaju. I s druge strane imamo ljude koji pričaju možda nekada i više nego što treba, a zapravo suštinski nemaju nekog značenja. U tom smislu Muhammed alejhiselam je učio ashabe i podučava sve nas, muslimane, ummet, da onaj ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan kada govori, neka kaže ono što je istina ili neka šuti. Profesorica je kazala da je i neverbalna komunikacija jako bitna. Ljudi su vodili nekada računa mnogo više o tome da to što kažu bude lijepa riječ, da to bude mudrost koja se izgovori. Pogotovo u vrijeme Ramazana. Mi znamo da je grijeh pričati u smislu ogovaranja, u smislu zavidnosti prema drugim ljudima. Mjesec Ramazan bi trebao da nas u tom smislu preodgoji, da tako kažemo, da razmislimo da o tim vrijednostima govora pogotovo vodimo računa u mjesecu Ramazan. I ovo što ste kazali da je Ramazan mjesec komunikacije, zapravo je to, ja bih kazao, jedan festival duhovnosti, svjetski festival duhovnosti, jer muslimani svijeta tokom mjeseca Ramazana komuniciraju jedni s drugima. Vrlo rado gledamo fotografije koje dijelimo sa drugim, sa naših ramazanskih događaja, bilo da su u pitanju ibadeti, bude nam srce puno kad vidimo da su haremi i naše džamije prepune ljudi koji padaju Allahu na seždu, uče dove za sve nas. Kada vidimo ljude kako dijele iftare jedni drugima, onima koji su u potrebi, oni koji nisu u potrebi, sve su to komunikacije. I onda kada podijelimo te slike, danas pogotovo preko društvenih mreža, vidimo da nismo sami u tome. Sigurno. Vidimo da muslimani u svijetu slijede te vrijednosti. Nekada jedna slika kaže više nego hiljadu riječi. Tako da su sve to vidovi komuniciranja, ali ostaje da čovjek ono što misli, ono što namjerava i tako dalje, postaje odgovoran za to tek nakon toga što izgovori.
Zato bi bilo važno da vodimo računa o izgovorenoj riječi, jer ćemo za nju biti pitani, a ono što nam eventualno dođe kao neka šeitanska vesvesa ili nagovor da možda pomislimo ili kažemo nešto što nedolikuje, Allah će nam oprostiti. Amin, ako Bog da. Pa eto, vjerujemo i nadamo se u njegovu milost, pa da i u ovom društvu budemo sastavljeni, ako Bog da, na najljepše mjesto. Ali evo, kada već imam ljude koji prenose svoje znanje, znamo, profesore Čeman, da gospodar svjetova ima apsolutno znanje. Međutim, mi ljudi kao njegovi namjesnici na zemlji, kada trebaju prenositi ono što znaju, a zaista bi trebali prenijeti svoje znanje zarad evo nekog budućeg vremena i novih generacija, i to ima svoje odgovornosti. Odnosno, ima svoje dužnosti. Naravno da ima dužnosti, jer znanje upravo se i širi putem prenošenja i putem dijeljenja. Tako da oni koji su svjesni, na kraju krajeva i u Kur'anu postoji jedna uputa ljudima, a to je fedekir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Ti opominji, jer tvoja opomena će koristiti mu'minima, onima koji su vjernici. Tako da i ovaj program koji vi organizirate i mnoge druge televizije u javnom prostoru, kada govorimo o Ramazanu, nekima se čini da te priče ima previše. I neki kažu, kada otvorimo, ne znam, određene kanale, gledamo, svijet samo priča, treba da radi. Naravno, mjesec Ramazan je prilika da upravo ovo što sam kazao u tom duhu, da opomenemo jedni drugi. Vrlo često kažemo ono što možda drugi ljudi znaju ili očekujemo da znamo, ali Allah dragi daje uputu. I nikada ne znamo kada će riječ izgovorena u njegovo ime leći nekome na srce. Možda ta jedna riječ promijeni nekome neko stanje u kome se nalazi, da mu neko rješenje i tako dalje. U tom smislu mi se nadamo i zbog toga činimo i ovaj napor koji imamo večeras ovdje. Ja moram priznati ovdje da nas ove kamere plaše uglavnom. Nismo mi navikli na njih i vrlo rado bi bili na nekom drugom mjestu trenutno. Ali to je dio obaveze koju osjećamo. Želimo da budemo društveno odgovorni. Zahvaljujemo se medijima koji pogotovo daju prostor, kao što je televizija Hayat, da se islamske vrijednosti u mjesecu Ramazanu promoviraju na ovako jedan lijep način, u ovakvom studiju, u ovakvom ambijentu, i da pokušamo da unesemo dio pozitivne, lijepe ramazanske atmosfere u naše kuće i domove, jer ja vjerujem da je jako važno da muslimani shvate da nisu sami u tome što rade, da danas to što smo postili, što smo na iftaru, što ćemo biti na teraviji, da smo mi dio nečega veličanstvenog što traje 1400 godina u čitavom umetu, u svim gotovo zemljama u svijetu. I ovo je jedan naš mali doprinos. Mi molimo uzvišenog Allaha vrlo skrušeno da nam to primi kao dobro djelo. Amin. Baš ste me dirnuli ovim, profesore, što ste izgovorili. Mogu biti lična u ovom trenutku kada znam koliki je bio napor uspjeti dogovoriti profesora Čemana svojevremeno u ramazanskom programu, i kada ove kamere više zanemarimo i kada znamo da ljepota ovog našeg susreta zapravo, ako Bog da, da bude i nagrađena u odgovornosti riječi koje biramo večeras i koje izgovaramo, ali sigurna sam i ovaj put do naših gledatelja svih ovih riječi, vjerujem da će pronaći mjesto i u našim srcima. Kada govorimo o općim principima u odgojnoj komunikaciji, vrlo je važno istaknuti da islamska perspektiva odgoja zahtjeva, traži od nas takozvani unapređujući i postičući pristup, odnosno da koristimo više unapređujuće i postičuće djelovanje u komunikaciji, odgojnoj komunikaciji, bilo s djecom, bilo s odraslima. To je jako važno. I taj pristup mora biti ispunjen blagošću, milošću, strpljenjem. I sami dragi Bog nas upozorava, savjetuje, upućuje da budemo blagi u odgoju, da budemo blagi u toj odgojnoj komunikaciji. Najprije skreće pažnju Božjem poslaniku Muhammedu alejhiselam i kaže mu da je on Božjom milošću blag, a da si grub i ohol, svi bi se razbježali od tebe.
tvoje da savjetuješ, da opominješ, da kazuješ lijepe riječi i tako dalje. I što je još važno možda da primijetimo, da među 99 Allahovih lijepih imena, većina tih imena su u stvari imena oprosta i milosti. I upravo je taj pristup, islamska perspektiva, odnosno kuranska perspektiva odgoja, bila najprije reflektirana u poslanikovom, alejhiselam, pristupu, koji je nama uzor, učitelj, onako kako mi trebamo odgojno djelovati. Zanimljiv je primjer jedan kada je došao jedan beduin i vidio poslanika alejhiselam kako ljubi djecu. On je kazao, ja imam desetero i nikad ni jedno od njih nisam poljubio. Onda poslanik alejhiselam njemu kaže da dragi Bog neće darovati svoju milost onima koji nemaju milosti za druge. Što mi je bilo jako zanimljivo zapaziti, jedno istraživanje s Baylor medicinskog koleđa, istraživači su utvrdili da je prosječna veličina mozga kod djeteta za određenu dobu dosta niža kod one djece koja nisu milovana, kojoj nije tepano, kojoj nije posvećena pažnja, kojoj se nije blago pristupalo odgoju. Dakle, mozak je za 20 do 30% manje razvijen u odnosu na prosječnu veličinu mozga utvrđenu za tu dobu. To su sada rezultati naučnih istraživanja. Još jedan zanimljiv kuranski primjer, a primjera je mnogo. Sigurno. Konsultacije, međusobne konsultacije između poslanika, odnosno odgajatelja u toj situaciji, oca Ibrahima alejhiselam i njegovog sina Ismaila alejhiselam. Mi vrlo dobro znamo za kontekst, znamo u kojoj situaciji se to dešava. Dakle, u trenutku kada je Ibrahimu alejhiselam naređeno da žrtvuje svoga sina Ismaila, nesumnjivo, bespogovorno, on će ispuniti taj božanski naum. To je bila samo kušnja, iskušenje. Međutim, i u tom trenutku on se konsultira sa svojim sinom i kaže mu: a o moj sinko, šta ti misliš o tome? A ovaj njemu opet odgovara: ti oče učini onako kako ti je naređeno. I zato se u islamskoj koncepciji odgoja Ibrahim alejhiselam uzima za uzoritog oca, a Ismail alejhiselam za uzoritog sina. Mnogo je divnih primjera, kuranskih primjera. I šta je cilj odgoja? Najprije polazi od toga da čovjeka treba naučiti da živi predano stvoritelju, kako ste i vi na početku kazali, koji je sveznajući, koji sve obuhvata, i da živi odgovorno i na ličnoj razini i na društvenoj razini, ali i na toj široj razini čovječanstva. Dakle, to je krajnji cilj odgoja. Neki će čak učenjaci kazati da je cilj odgoja i da se čovjek nauči živjeti odgovorno na ovom svijetu, ali isto tako da se što kvalitetnije pripremi za povratak Bogu, el mead, povratak Bogu. Mnogo je tih divnih primjera. Možemo u nastavku govoriti o možemo, još nekima. Možemo, ali me interesuje, profesorice, vjerovatno sada i gledatelji koji imaju i svoju djecu, odgajaju neke nove generacije, kažu da, teoretski, to je sve tako kako zvuči jednostavno, jeli? Ali kako u praksi, u vremenu kada imamo danas toliko izazova za današnju djecu, napraviti prostor i zaista odgojiti dobre ljude koji će imati uzora u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a uporište u zapravo cjelokupnom uputstvu, to je časna knjiga Kur'an. Upravo tako. Mi živimo u vremenu velikih izazova. Odgoj je sigurno najsloženija djelatnost ljudska, najsloženija. Kaže se za jednog slikara, profesora likovne umjetnosti, kazivanje o njemu i njegovom učeniku koji je trebao diplomirati. Pa je ovaj učenik, student, naslikao sliku i donio je profesoru. Profesor je pogledao i ništa nije kazao, nego je kistom dotaknuo na nekoliko mjesta. A onda je student odreagirao i kazao: pa profesore, ova moja slika je oživjela. To je odgoj. Dakle, potrebno je ponekad lijepa riječ, izgovoriti lijepu riječ, lijep pogled, ohrabrenje da čovjek oživi, da dobije motivaciju, da se osnaži. I vrijeme je teško i izazovno pred nama za odgoj, pogotovo jer je odgoj i najsloženija djelatnost, kako sam kazala. Mi najviše učimo putem uzora, posmatranja. Uzora. Danas su roditelji mnogo okupirani poslovima, to nam je svima jasno, mnogo opterećeni i sve manje vremena ostaje za djecu. Djeca su, nažalost, sve više prepuštena nekontrolisanoj upotrebi interneta, video igrica, raznih sadržaja koji, nažalost, nisu edukativnog sadržaja i korisnog. Tako da je to danas veliki izazov.
prema teoriji kontrole, ako gledamo sad iz općeg pedagoškog ugla, postavlja se pitanje da li mi možemo, shodno toj teoriji kontrole, iskontrolirati nečije ponašanje. Mi ne možemo kontrolirati nečije ponašanje. Mi možemo u stvari iskontrolirati samo svoju reakciju na nečije ponašanje. U tome je uspjeh. Dakle, strpiti se, staloženo, rješavati brojne izazove koje stoji pred nama. Kad kažete svoju reakciju, meni tu dobijam puno odgovora. U stvari, važna je i naša reakcija ukupno na iskušenje, na bilo šta što nam se u životu dešava. Naš pogled na situaciju i na život u tim trenucima. Hafize, mislim da je profesorca Sijan Hođić napravila negdje logičan slijed mog narednog pitanja. To je, odnosno, konstatacije da se odgovori za sva pitanja koja možda imamo na Dunjaluku nalaze upravo u časnoj knjizi Kur'an. Sigurno, samo i treba tražiti. Tako je. Treba i tražiti i treba, posebno kada je u pitanju čitanje Kur'ana ili pristup Kur'anu, važno je kazati da jednako kako mi međusobno komuniciramo i nastavimo da ta komunikacija bude oplemenjena povjerenjem. Mi i Kur'an treba da čitamo i da se sa njim družimo sa jednim odnosom povjerenja. Dakle, da ja imam povjerenje u Kur'an časni, odnosno u Allaha uzvišenog, da je dobro to što mi se savjetuje. Da je dobro to što mi Kur'an časni poručuje. Ali evo, malo da se nadovežem, ako mogu, na ovo što su govorili kolega Senad i profesorca Dina. Dakle, ne mogu da to ne spomenem. Živimo u jednom veoma izazovnom vremenu za naš narod. Pa evo i medijski prostor je kontaminiran velikim riječima o drugim ljudima, napadima na čast i tako dalje. Kur'an časni, pa kompletan islam, ne poziva nas samo da pazimo da nekoga ne uvrijedimo, nego da idemo proaktivno, što kaže profesorica. Dakle, kako da sačuvam čast drugog čovjeka? Obećavaju se ogromne nagrade ako sačuvam čast svoga brata muslimana. Ima jedna lijepa predaja u kojoj se spominje da je poslanik alejhi selam jedne prilike tavafio oko Kabe i oni koji su bili na Kabi znaju kako je to uzvišen trenutak. I čuo ga jedan ashab kako je učio dovu i obraćao se Kabi: Kabo, kako si divna, kako si lijepa, kako je divan tvoj miris, kako si uzvišena. A onda je kazao: tako mi Allaha uzvišenog, čast jednog vjernika kod Allaha je veća od tvoje časti. To da nikada ne smijemo da izgubimo iz vida i da na jedan takav način pokušavamo graditi odnos prema ljudima evo i u mjesecu Ramazanu. Govorili smo kako naći mjeru, kako postaviti prioritete evo, u odgoju djece. Mislim da je Ramazan lijepa prilika da naučimo se kako naći mjeru, odnosno da se naučimo osloboditi viška u svemu. Nedavno je jednog čovjeka su upitali kako mu je, kako sa obavezama životnim, kaže: slomi me onaj višak što imam. U smislu koliko vremena potroši na to. Mjesec Ramazan je prilika da se oslobodimo i viška hrani, da se naučimo kako se osloboditi i viška hrani, i viška govora, i viška imetka, i svega drugog. Kako bismo pronašli mjeru i zadovoljili i prava i naše djece i naših roditelja. Kako ne zapostaviti majku, kako ne zapostaviti babu, kako dati pravo svome djetetu, svome suprugu, svojoj supruzi, svome komšiji. To je ono čemu nas uči mjesec Ramazan, a naravno sve izvire iz Kur'ana časnog. Možete vi navoditi još primjera, Hafize. Zaista ja uživam u ovom društvu, tako da što se mene tiče, osjećajte se kao da ste na predavanju. Mogu ovdje još dodati, kad Hafiz spominje mjeru. Da. U odgoju je jako bitna ta mjera, kao i u svemu. Srednji put, onaj lijepi, pristupačni, između pretjerane strogosti, dakle ni to ne može, ne prolazi, a s druge strane, ono što mi danas svjedočimo, pretjerane popustljivosti u odgoju. Naša prošlost, čak i na ovim prostorima, svjedoči da su naše generacije strogo odgajane. Tako je. Da. Strogo. I to je ono što je rađalo i rađa i danas, ako se strogo, pretjerano strogo odgaja, rađa pasivne crte volje kod čovjeka. Neodlučnost, nesamostalnost. Čekamo da neko drugi nešto prvi uradi. Dakle, ne možemo lako prihvatiti odgovornost i obaveze koje život donosi. A s druge strane, mi danas svjedočimo pretjeranu popustljivost u odgoju. Negdje smo otišli u drugu krajnost i zato je potrebna ova mjera i odgoj je jako važna. Jer ako nema mjere, ako nema granice, ako ne postavimo te granice u odgoju, onda
prelazimo u slobodu koja faktički više nije prava sloboda, nego jedno stanje anarhije u kojem se ne zna čija je uloga odgojna. Dakle, tu dolazi do zamjene teza, zamjene autoriteta. Djeca preuzimaju ulogu, neku odgojnu ulogu, a roditelji su nemoćni u tim situacijama. To su onako poruke da razmislimo u toku Ramazana kako da naš odgojni pristup zauzme neku središnju poziciju, blagu, strpljivu, predanu, posvećenu, a da ne idemo upravo u ove krajnosti strogosti, ali ni pretjerane popustljivosti u odgajanju. Zaista, u današnjem vremenu odgajati sigurno nije jednostavno. Međutim, vi ste spomenuli profesorce Dino i ovu riječ slobodu. Čini mi se da je profesorce Alspahić u ovom javnom prostoru malo više slobode. Malo više slobode za da komuniciramo ono što mislimo da trebamo, da znamo, a nismo baš svi pozvani da govorimo o svemu. Pa naravno, to jest problem ovog trenutka koji svjedočimo danas ovdje u Bosni, diljem planete. Svi znaju sve, a ne mogu svi znati sve, ipak. Tu imamo dva kolosijeka. Možemo govoriti o nužnosti slobode govora, koja je vrlo često ugrožena, uskraćena. Evo, svjedočimo to na prostorima Bosne i Hercegovine u kontekstu novinarskih sloboda, jer sloboda je preduvjet za uspješne aktivnosti, za uspješne poslove i tako dalje. Bez slobode govora ne možemo realizirati sve naše nakane do kraja. Stoga sloboda govora mora postojati, kao što u slobodu govora mora postojati i ona doza odgovornosti. Odgovornosti onih koji promiču riječ, informacije i tako dalje. Ne možemo ne priznati da je vrijeme u kojem živimo opterećeno veoma toksičnim, ja bih kazala, informacijama, toksičnim, crnim hronikama i tako dalje. Vrlo često su one nekako u flešu, u prvom planu. Mislim da ovim prostorima koji su itekako ranjavani u vremenu koje je iza nas, nedostaje puno lijepih priča. Vi to na Hayatu jako lijepo radite u različitim prilikama, u tokom obilježavanja dana nezavisnosti, državnosti, pa evo i vjerskih blagdana. Mislim da treba prave priče, dobre priče i istinske primjere stavljati u prvi plan. Tek tako ćemo imati jednu sredinu, jedan ambijent koji će odisati ljepotom, smirenošću. Ići ćemo lakše i mirnije na počinak. Ne možemo da spavamo. Psiholozi često analiziraju stanje današnjeg čovjeka, pa čovjek ne ide baš miran na počinak, zato što je na dnevnoj osnovi opterećen različitim vrstama neprovjerenih, neistinitih i, ja bih kazala, toksičnih informacija koje ne može zaobići ama baš ni u jednoj emisiji. Moramo nastojati da naš prostor, naš medijski javni prostor rasteretimo tih toksičnih informacija. Određene naučne studije su pokazale kako je voda reagirala na lijepu i ružnu riječ, na lijep i loš govor, na toksičan govor. Kakve je kristale ona porodila u sredinama gdje se lijepo govorila, gdje su se širile pozitivne vibracije, gdje se širio osmijeh kao sadaka, lijepa riječ, savjet i tako dalje. A kakvi su kristali u toj vodi nastajali u sredinama gdje je bilo puno ružnog govora, puno klevete, puno ogovaranja, puno psovki, puno neistina, puno nepravde i tako dalje. E tako i sa našim društvom. Dakle, sloboda govora da, ali sa određenom vrstom korektiva, provjere i tako dalje. E kako bismo ljudima koji slušaju, koji prate govor, informacije, dnevne, informativne sadržaje na neki način olakšali njihov hod kroz ovaj život. Tako da je tu pitanje odgovornosti onih koji odašiljaju informacije, ali i onih koji slušaju da provjere, naravno da provjere informacije. Ono što nam svima nedostaje u ovom vremenu u kojem živimo na jednom globalnom planu jeste iskreni dijalog. Iskreni dijalog na različitim nivoima. Dijalog mora poštovati mišljenje drugog i drugačijeg. Onog koji nije mi. Tome se moramo učiti, tome nas uče sve svete knjige, evo tome nas uči i mjesec Ramazan. U jednoj od najkraćih sura u Kur'anu, a to je sura El Asr, dakle, koja se na bosanski jezik prevodi kao vrijeme, promiču se četiri vrijednosti u svega tri ajeta. Vrijednost vjerovanja,
vrijednost činjenja dobrih dijela, vrijednost savjetovanja i vrijednost strpljenja. Naravno da za lijep, inspirativan i dobar govor treba strpljenja, treba odvagati riječi, treba promisliti, treba se savjetovati. E, da bi te riječi imale onaj efekat koji mi želimo da one poluče u javnom prostoru. Vjerski službenici, vjerske zajednice imaju dodatnu odgovornost u svemu tome. Mi se nadamo da Islamska zajednica ovih prostora ulaže dodatne napore, da javnosti ovih prostora i šire regije na jedan lijep, prijemčiv, pomirljiv i islamu blizak način promiče vrijednosti vjere i vrijednosti življenja na ovim prostorima. Zato smo svi odgovorni i zato prije nego li izgovorimo bilo koju riječ, pa evo i večeras ovdje u ovom prostoru, malo više promisliti, malo više se osvrnuti kako će to djelovati na nečije srce. Evo ovdje je profesor Čeman, tu je i Hafiz Drkić. Veoma je bitno znati da grijehe prema uzvišenom stvoritelju, dragi Bog, putem teube, putem dove, oprašta i da imamo šansu svi do posljednjeg nefesa, do posljednjeg daha. Ali grijehe, nesporazume i nesuglasice koje su nastale kao rezultat govora, loše riječi, loše interpretacije među ljudima, moramo sami sa sobom raščistiti. Stoga je mjesec Ramazan jedna divna prilika da se približimo ljudima, da ih zagrlimo, da im kažemo lijepu riječ, da zatražimo oprost, halal. Jer to su one relacije koje uzvišeni stvoritelj traži od nas. To ja, vi, Dalila, profesor i profesorca moramo sami sa sobom raščistiti i koristiti ramazansku energiju da to uradimo jer će nam biti lakše. Lakše ćemo hoditi kroz ostatak ovog dunjalučkog života. Ima jedna fina priča koja se desila prije par godina. Baš mislim ovdje na području Vogošće. Bila je i Kindija. Uoči mjeseca Ramazana, jedan džematlija je ustao. Imao je potrebu da zagrli drugog džematliju, a bili su komšije, i da zatraži od njega halala za neke nesporazume koji su se desili. To je jedan lijep čin, dakle, koji pokazuje kako treba reagirati, kako treba pružiti ruku i kako treba krenuti prema drugom čovjeku. Dakle, tražiti načina da se približimo drugom čovjeku, pa i riječima, izvinjenjem i naravno savjetom. Kako je zaista naša profesora Čeman vjera divna i lijepa. Toliko pričamo o ovoj ljepoti, ovom, o milosti, samilosti, o toleranciji, o tome da pružimo ruku i nekome ko možda i nas povrijedio. Ali ne smemo nikada zaboraviti. Sve ovo trebamo biti. Vi to bolje znate nego ja, ali sigurno ne smijemo zaboraviti ni na dostojanstvo koje trebamo imati, jer postoje neke stvari koje imaju svoju granicu u bilo kojem odnosu. A naravno, Kur'an nudi više definicija ovog prolaznog svijeta. Jedna od njih je da je dunjaluk u stvari varljivo naslađivanje, da je to jedna varka i makoliko čovjek mislio da može predvidjeti sve mogućnosti, držati stvari pod kontrolom i tako dalje, stvari jednostavno izmiču jer je čovjek takav. Mislim da i ovo večera što smo pokazali je samo dio one duhovnosti koja nam treba, za kojom naša duša vapi. Mi znamo u tišini da je to ono što nama uglavnom nedostaje, što bismo voljeli kad bismo mogli da to na neki način zaliječimo, popravimo i tako dalje. Mislim da ovo što je profesorica govorila i kasnije se nadovezale kolege, da recimo pitanje odgoja je između ostalog i pitanje našeg odnosa i naše veze sa uzvišenim Allahom Dželešanu. Mi ćemo odgoj popraviti onda kada popravimo našu vezu sa gospodarom, kada budemo vodili računa na koji način stičemo imovinu, da li djecu hranimo sa halalom, da li ta djeca odrastaju halalu, jer jedino na takav način možemo dobiti beričet. Ljudi nama mogu dati neku nafaku, negdje mi to možemo zaraditi i tako dalje, ali beričet samo Bog dragi daje. Tako da je to, recimo, Ramazan je prilika da popravimo tu našu vezu sa Allahom Dželešanu i to mi zapravo tokom Ramazana i radimo. Nastojimo, trudimo se da što više tu vezu popravimo, jer od kad se čovjek rodi do
do njegovog odlaska sa ovog svijeta, mi to tako zovemo, do preseljenja, do smrti, jedino ta veza ostaje sa čovjekom. Sve ove druge veze za koje mi mislimo da jesu važne, da bez njih ne možemo i tako dalje, jednostavno kroz život vidimo da ih život nosi, da roditelji presele prije nas, da se mnogi stvari desi za koje nismo predviđali. Ne bih da uzimam puno vremena jer ja volim da slušam ove svoje kolege, ali hoću još možda jedno razmišljanje da podijelimo ovdje kada govorimo o odgoju i o toj svoj složenosti odgoja naše djece. Živimo svi u približno jednakim uvjetima i pravo je čudo da mi, alhamdulillah, nekako Božjom milošću savladamo mnoga ta iskušenja kroz razne faze u životu na koje možemo ili ne možemo utjecati. Naravno, tu treba puno više pouzdanja u dragog Allaha. Ovo što je profesorica kazala, i Kur'an naziva Muhammeda alejhiselama usvetun hasene, odgaja se uzorom. Primjerom, Muhammed alejhiselam je prvo morao biti takav i on je bio zaista takav, pa je onda pozivao ljude i ljudi su ga slijedili. Ali želim još jedno razmišljanje da podijelim koje se meni čini onako prihvatljivim, nadam se i gledateljima i vama. Imam osjećaj da smo mi generacija koja je učena da poštuje roditelje. Na tome smo odgajani, našim roditeljima smo beskrajno zahvalni na tome i nastojimo da budemo dobra djeca. Ali i mi smo možda posljednja generacija koja je zaista tako odgajana. Ja govorim sad o nekoj mojoj generaciji. A onda smo doživjeli da budemo, čini mi se, prva generacija koja sluša djecu. I to je taj prelaz koji je jako veliki u kome smo se mi našli. Ja lično smatram da nije bilo puno takvih generacija. Volio bih da čujem od profesorice koju iznimno cijenim ovo što ona čime se bavi i što nam lijepo pokazuje, ali ja imam takav dojam, profesorice. Hvala, hvala kolega profesoru Senadu da što je pomenuo upravo ovaj dio. Zanimljivo je i tačno čini se, nažalost, da se danas autoritet roditelja uzdrmao i ne samo autoritet roditelja, nego i autoritet učitelja. Kad kažem učitelja, onda mislim i na nastavnike i na profesore. I to je danas jedan veliki izazov. Mi svjedočimo, pored mnogih onih lijepih momenata koji se dešavaju u našim školama, ali svjedočimo da su negdje roditelji u zadnje vrijeme pretežno zainteresirani za ocjene, za ono što je dijete saznalo, za količinu informacije koju je naučilo, koju ocjenu je dobilo, a da se ovaj odgojni dio negdje možda malo ovako potiskuje. I o tome moramo razmišljati, pogotovo sada, evo i u toku Ramazana, ali ako naše riječi dopiru i do nastavnika i do brojnih roditelja, da svi zajedno ovome promislimo da je vrlo važno autoritet roditelja, odgajatelja, učitelja, nastavnika, profesora i dalje održavati i njegovati. Jer u suprotnom, ako ne njegujemo taj autoritet, autoritetom bivaju ljudi koji nisu zaslužni da bivaju autoriteti. I tu dolazi do krize odgoja, nažalost. Tako da mi je drago da je profesor Senad pomenuo upravo taj dio i skrenuo pažnju na njega. Vrijeme ovo televizijsko brzo ističe. Ja sam rekla da ćemo negdje imati priliku razgovarati nekih 45 minuta. Mislim da je malo više od toga. Hvala vam najljepša za izdvojeno vrijeme. Zaista, vrijeme s vama je dragocjeno. Ali bih voljela za kraj da čujem poruke pa evo od svih vas, pa od koga ćemo krenuti. Samo izvolite. Samo od profesora. Izvolite, profesor. Poruka bi bila ova ramazanska u duhu ovoga što smo govorili, da popravimo našu komunikaciju međusobnu i da popravimo našu vezu sa našim gospodarom i da je ovo prilika i da pronađemo u ovom mjesecu dovoljno vremena za sebe i za svoju duhovnost, da molimo dragog Boga u našim dovama da nama, svim ljudima, dadne ono što je dobro i da popravi naše stanje i učini nas boljim ljudima, a mjesto gdje živimo bolje mjesto za živjeti. Amin. Pa može li, profesore, biti ljepša poruka i dova od ove koje ste uputili? Pa evo, spoznajom, da bismo upoznali sebe, trebamo spoznati na prvom mjestu Boga. Profesorce?
Mjesec Ramazan je prilika, kako je profesor Senad pomenuo, da tu našu vezu s gospodarom pojačamo, ali isto tako da djecu postepeno, što je kuranski metod, dakle postepenost u odgoju, povezujemo s uzvišenim Allahom na način da, evo, kako su i naše nane i naše majke vrlo vješto na temelju onog urođenog osjećaja za odgoj, učile djecu kako da postepeno obavljaju ibadete, kako da ih nauče da poste, pa su našivale. Dakle, postepeno povezivati dijete s uzvišenim Allahom kroz obavljanje ibadeta, od 7. godine navikavati dijete, pa onda evo postepeno navikavati na post, zikriti s njima, učiti ih radnim navikama. Radne navike su naravno važne i mimo Ramazana, ali da se preispitujemo u toku Ramazana, učiti ih radnim navikama dječjim. Danas psiholozi govore o pojavi produženog djetinjstva, upravo zato što djeca danas nemaju tolike dječje radne obaveze koji će ih spremati za odgovorniji život kada budu u prilici da preuzmu obaveze i odgovornosti. Dakle, pripremati, navikavati na dječje radne obaveze i postepeno, polako, s ljubavlju i milošću razvijeti tu vezu s uzvišenim Allahom. Drago mi je što evo pričamo o tome kako da odgajamo nove generacije, ali reklo bi se da najprije moramo odgojiti sebe. Pa onda da odgajamo one mlađe neke nove živote. Hafize. Ja bih nas sve zajedno podsjetio večeras na još jedan kuranski ajet kojem Allah uzvišeni kaže kullu nefsim bima kesebet rahine, da je svaki čovjek talac svojih dijela. Ja svome djetetu mogu govoriti šta god hoću, ali će me oni prepoznati i cijeniti prema mojim djelima. I moji studenti će me prepoznati prema mojim djelima. Jel? I možda jedna poruka primarno nama, muslimanima, ljudima koji, evo ćemo, i u toku Ramazana postimo, klanjamo, idemo u džamiju, da budemo svjesni da mi svojim djelima, bili toga svjesni ili nesvjesni, bilo to sa htijenjem ili bez htijenja, mi ili zovemo Allahu uzvišnom ili odvraćamo od njega. Dakle, odgajamo svojim primjerom i potrudimo se da u mjesecu Ramazanu ojačamo tu svijest o našim djelima. Amin, ako Bog da i da naše riječi prate naša djela. Amin. Profesorice? Pa evo za kraj, pošto smo nekako stavili akcenat na komunikaciju i na lijepu riječ, da kažemo da je naš ramazanski ibadet, naše učenje Kur'ana, u stvari izravna komunikacija sa uzvišenim stvoriteljem. To je naš tihi razgovor sa njegovim porukama i njegov odgovor na sve ono što mi njemu kroz naše dove, kroz zikr upućujemo. Stoga jedni drugima preporučujemo strpljenje, jedni drugima preporučujemo istinu, razgovarajmo, nemojmo ostavljati valove šutnje da nas prekrivaju, jer razgovor i riječ bliži ljude, bliži njihova srca. Onaj led koji se s vremena na vrijeme stvori otapa i onda kroz život idemo lakše, nasmijano, drugačije, sa sadakom koju svi možemo na isti način, kroz osmijeh, jedni drugima podariti i pružiti. Hvala vam od srca. Bile su zaista ovo divne poruke za kraj. Hvala vam što ste svoje znanje podijelili, ali i vrijeme svoje podijelili sa nama i našim gledateljima. I vama, poštovani gledatelji, preporučujem pažnji vašoj i vama da ostanete u nastavku uz program Hajti televiziji.